Evanđeoskopina vište treće nedjelje kroz godinu vodi nas u Galileju i na početke Isusovog javnog djelovanja, nakon što je Herod dao pogubiti Ivana Krstitelja, Isus poziva četvoricu svojih učenika i nastanjuje se u krajeve Zebulonove Naftalijeve uz Galilejsko jezero u Kafarnaumu i započinje propovijedati. Posred ovog današnjeg evanđeoskog navještaja stoji Isusov poziv, obratite se i vjerujte Evanđelju, približilo se Kraljevstvo nebesko. Kraljevstvo nebesko je jedna stvarnost o kojoj mi imamo često puta i pogrešnu percepciju, a to je da se ono nalazi negdje daleko od nas, negdje na nebesima, jedna duhovna stvarnost poprilično udaljena. Međutim, Isus navješćuje Kraljevstvo nebesko upravo među nama. I zbog toga, da bismo ga mogli prihvatiti, spoznati, živjeti, govori obratite se. Ljude koje Isus poziva, kojima nudi ovaj navještaj, su ljudi njegova vremena, obični i jednostavni. Često ih nazivamo priprosti. Međutim, oni nisu ljudi koji imaju poteškoća u svom fizičkom ili nekom mentalnom razvoju, nego su ljudi koji razmišljaju o svome životu, koji se ne zadovoljavaju trenutnim trendovima svoga vremena, nego traže nešto više. Isus navješta evanđelje, navješta Kraljevstvo nebesko, najprije, dakle, nama, običnim ljudima, kojih je većina u ovome svijetu. On nije otišao u Jeruzalem navijestiti elitama evanđelje, navijestiti elitama radosnu vijest, zbog toga jer su oni opterećeni vlašću, moću, slavom. A to su božanske, Božje karakteristike. Jedino Bog ima moć, vlast i slavu. Njemu to pripada. Mi na tome participiramo. Ali pogrešno shvaćanje toga svega može nas odvesti u krivom pravcu, u krivom smjeru, da zanemarimo ovaj božanski element u tom kontekstu. Stoga Isus navješćuje ljudima svoga vremena, običnima, koji ne zadovoljavaju trendovi aktualnog vremena, nego traže nešto više. To je u kontekstu onoga što će kasnije Sveti Augustin reći, nemirno je srce moje dok se ne smiri u Gospodinu. Dakle, jedino Bog može ispuniti, dati potpuni smisao čovjekovog življenja i ostvarenja. S druge strane, to Kraljevstvo nebesko koje Isus navješta ovdje na zemlji se konkretizira djelima ljubavi u svojoj životnoj svakodnevnim situacijama, onako po uzoru na Božju dobrotu prema čovjeku. Riječ Božja, koja se konkretizirala, utjelovila i nastanila među nama u Isusu Kristu, se ostvarila u potpunosti u njemu, u cijeli Stari Zavjet, cijeli Novi Zavjet, sve ono što je Bog ikad rekao, tko je on i tko je čovjek, što je Bog i tko je čovjek, je ostvareno u Isusu Kristu. To je ta riječ Božja koja se navješta propovijedanjem, ali koja se konkretizira na potrebu se realizirati u našoj svakodnevnici, u našem životu. Po uzoru na Božju dobrotu i ljubav prema svakome čovjeku, mi živimo tako i ostvarujemo Kraljevstvo nebesko ovdje na zemlji među nama. To Kraljevstvo nebesko koje se živi ovdje, onako kako ga Isus navješava, ona po uzoru na Božju ljubav, dobrotu prema svakome čovjeku, se nakon ovog našeg zemaljskog života nastavlja u punom zajedništvu s Bogom u vječnosti. Stoga, Kraljevstvo nebesko nije nešto što je odvojeno od naše svakodnevnice koju danas živimo, pa će biti tamo nakon naše smrti negdje, jednoga dana u nebesima, nego živimo ga ovdje danas i nastavljamo ga u vječnosti. To je poanta. Oni koji su opterećeni vlašću, moću, slavom ovoga vremena, koja dolazi uglavnom u našem svijetu preko novca, imaju za cilj povećati samo svoje prihode stvarajući najrazličitije trendove u svakom vremenu. Gospodarstvu, politici, kulturi, modi. S jednim ciljem, da bi povećali svoje prihode, da bi uvećali svoje bogatstvo, a s tim imali veću moć, veću ovlast, veću čast, veću slavu u ovome svijetu. Međutim, završetkom našeg ozemaljskog života to sve prestaje. Vrijednosti Kraljevstva nebeskog koje Isus navješta nisu samo za ovo naše vrijeme u kojem živimo, nego se protežu u vječnost. On poziva na obraćanje, a to znači
ako razmišljamo, imamo predrasude i svoje različite stavove koje se kose s ovim što Isus govori, onda je vrijeme da o njima razmislimo, promijenimo svoja mišljenja, a onda s time i način djelovanja kako bi Kraljevstvo nebesko što zaživjelo u nama, sada i ovdje i nastavilo se u sretnoj vječnosti i nakon našeg ovozemaljskog životnog hoda.